Recite. Pričali smo o onih 2% uspješnih i o tome kako se vani u protestantskim zemljama uspjeva. Ne? Pa bih pa ja pročitao jedan ovak dopis. Kaže, poštovane, obavještavamo vas da je raspisan natječaj Ministarstva kulture za stručnog savjetnika, savjetnicu, za dokumentacijsko-analitičke poslove, visoka stručna sprema, jedan izvršitelj na određeno vrijeme, Upravi za pravne i financijske poslove, Sektor za gospodarenje i financiranje, Služba za strateško planiranje i analitiku, u kulturi i medijima, stručni uvjeti. I sad kaže, završen fakultet, radni staž, znanje rada na osobnom računalu itd. I onda kaže, ovim vas putem pozivamo da obavijestite naše članove za koje smatrate da su kompetentni i zainteresirani, te napominjem da je rok prijave do 7. siječnja 2013. godine, te da nas obavezno povratno izvijestite, srdačan pozdrav, Barbara Zvonar, Središnji ured HNS-a, Kneza Mislava 8, 10.000 Zagreb. To je tih 2% uspješnih i kako su 2% uspješnih u Hrvatskoj. Pa znamo li, molim vas, pročitajte još jedan put kako se zove to zanimljivo. Aj, pročitajte još jednom kako se zove to zanimljivo, molim. Upravi za pravne i financijske poslove, Sektor za gospodarenje i financiranje, Služba za strateško planiranje, analitiku, kulturi i medije. Ali još ima toga, vidim da je bilo još. Slušaj, ovo, pa to zanimanje, da mi zbog toga treba stranka, pa nikad to ne bi radio. Ja uopće ne mislim da 2% tih u kojima ja govorim bi radilo takvu glupost. Kako se zove? Uprava za strateško planiranje, za analizu i tako. To je neki izmišljeni posao od 5-6 tisuća kuna plaće, s kojim opet ne živite sjajno, za koji trebate imati fakultet gdje ste uhljebljeni i to vam je pa malo ugodniji zatvor. Uvijek ste dužni onima. Dužni onima koji su vas postavili, kako je to zanimati. A radili ste fakultet, učili školu 16 godina, to sam ja rekao, ma taj koji je 2% neće ni pogledati to. Neće ni pogledati. To je jednostavno tako, to je, ma nek se namiruju, mislim ono što kažu, je tužno, je znam kako je, pa nije, nisu, nije, HNS jedini, mislim. Ali razne to druge stranke rade ta priča, pa zato i uzimamo vlast da dijelimo našima. Kod nas je to nagrada. Čujte na televiziji, što vam kaže na Hrvatskoj televiziji, što ja tamo 16 godina bio, svaki novi general je govorio, otpustit ćemo i svaki je završio sa više. Ali zašto? Zato što je njegov opstanak bio vezan upravo za to da zaposli 100 ili 150. Šta je danas veća usluga, a i veća ucjena, nego da nekom političkom savezniku zaposliš sina ili čer na HTV ili na neko slično mjesto. Usluga, pogotovo malo sposobnog, koji nije u 2%, nego nekog dembelana. To je najveća usluga. To je najveća usluga. I zato su oni to zapošljavali. Ma ja ću vam reći jednu stvar. Mirko Galić je stvarno bio najbolji direktor HTV-a. Stvarno najbolji. Ali, baš zato što je bio najbolji, reći jer ovima ne mogu ni govoriti. A gledajte, idu izbori 2007. On je generalni i izbori su u studenom. I on negdje krajem rujna sazove zbor radnih ljudi. I kaže ovako. Ja vas molim da imate nekoliko stvari u vidu. Sad je na mene strašan pritisak za zapošljavanje. Nek mi niko ne dolazi do 1. siječnja, jer do 1. siječnja neću ni razmišljati niti o jednom novom zaposleniku. Dakle, to govori koncem rujna, izbori su studa. Druga stvar, ako netko misli sudjelovati u kampanji neke stranke, nek prije toga dođe kod mene po radnu knjižicu, jer odmah može računati na otkaz, jer ko radi na HTV-u ne može biti glasnogovornik, aktivist i tako dalje, neke stranke. Možete biti članovi stranke, ali kogod se angažira u kampanji, uzmite i bit će mu otkaz. I treće,
Nikada više od danas nijedan novinar neće biti primljen na Hrvatsku televiziju, a da nema položeni fakultet. Nas su puno njih slagali koji su rekli završit ćemo, pa nikad nisu završili. Dakle, morat će imati završen fakultet, to vam ja kažem. To je bio kraj rujna, bili su izbori. U studenom 1. prosinca zaposlena nova zvijezda. Vođa kampanje u estradi HDZ-a bez fakulteta i prije 1. siječnja. Dakle, sve tri faula. Mislim, dečko je dobar, ali hoću reći koliki je pritisak. Koliki je pritisak, no, nije vam pritisak, pazite, ono na ekranu, šta ima veze? Komunisti držali vlast, pobjedio Tuđman. Tuđman držao vlast, pobjedila koalicija. Koalicija držao vlast, pobjedio Sanader. Sanader držao vlast, pobjedila ili Kosovice. Nema veze. Televizija je danas čak kontraindikativna. Kad se neko predugo pojavljuje, svi ga mrze. Takav je ovaj sistem. Ne možeš ti preko televizije, ali televizija je zapošljavanje. Televizija je 1.300.000.000 kuna godišnje keša. Nije svejedno u kojoj banci držite tih milijardi, nije svejedno ko kreći televiziju, ko je obnavlja, nije svejedno ko je zaštitar, nije svejedno, jer to je to, cijeli naš program je 300.000.000 kuna, ali ona milijarda, ozbiljan novac, malo veći od Podravke, a i na Podravku atakiraju, jel je zgodna koka. Prema tome te bitke oko televizije koje svi pretvaraju političke i programske, veze nema, to je bitka za hladni pogon. Zapošljavanje i to uopće nije bitka za program, da li će Maja Sever reći, ili će Šprajc reći, ili će Stanković ili Togona. To nema se motivno, aha, Togona je malo više Hrvat, a bogat je ovaj Stanković, nije loša, malo je Srbin, a ono, to nema veze, to nema veze, na dugi rok to vidite da ništa nema veze, jel? Stanković uvijek isti, vlado HDZ, vlado ovo, razumije, mislim, svi su isti, Šprajc kao se pokazalo, opet je isti. To nije to, na, ali je namjerno se forsira, a u stvari je kod nas ta uvijek špekulacija, milijarde, milijarda. Ko nju kontrolira, taj bolje prolazi. Sad ako me neko ovo čuje, ali onako ne radim, tamo su me otvorili u penziju, pa mogu da lajem. Next.